Romantika nestaje pomalo, a dolaze nove stvari i to je čisto razumljivo. Rijeka kao pomorski i najveći naš gigant mora da ima jedan svoj razvojni put. Svoj razvojni put. Novi život Trsatske gradine započinje nakon što ju početkom 19. stoljeća kupuje austrijski vojskovođa Laval Nižan, grof irskog porijekla. Unatoč neimaštini i gladnih godina budi se poduzetni duh Riječana, a posebno nemiruje Adamić, Ljudevit Andrija Adamić. Prvi pravi Riječanin i pravi Europljanin po svojem obrazovanju. U Rijeci su se mijenjale zastave i gospodari. Ja sam Riječanin. Ja živim u Mađarskoj. Ja sam Mađar. Međugorje. Rijeka i Ljubljana. Od 43 riječka vijećnika, samo je njih 5 Hrvata, a svi su ostali Talijani ili Italijani pod navodnicima. Gospodin ravnatelj, profesor Crnković, reći će nam točno kada je Lupis uveden u ovu knjigu i sve ostalo što ona govori. Izvolite. Matične knjige su doista jedna od najvrijednijih zbirki koje pohranjuje Državni arhiv u Rijeci. Zbirke iz kojih vidimo zapravo naše korijene. Ivan Lupis bio jedan od genijalnih pronalazača poteklih s našeg tla. Sredinom 19. stoljeća izumio jedno od najmoćnijih pomorskih oružja, torpedo. Uz kreatora ideje torpeda, znači Giovanni Biagia Lupisa, najznačajniji je Robert Whitehead za njegovu realizaciju. Tvornica torpeda, tvornica drvene ambalaže i parketa, tvornica čokolade i bombona, pržionica kave, tvornica likera, dvije tvornice ulja, tvornica kemikalija, tvornica umjetnih gnojiva, tvornica tanina, nekoliko tvornica sapuna. Stižu ljudi. Oni će dati život novom brodogradilištu. Ali u to vreme nas je bilo u kolektivu 50.
U tom pogledu da sazovemo na rekreativne neke natjecanja kao na primjer boćanje kad se nađemo. Unutra ćemo imati televiziju, radio, štampu. I u ove godine poduzeće izradit će 50 stanova. Iza svih velikih dijela stoje veliki ljudi. U slučaju Rijeke bio je to Giovanni Ciotta. Vladavine fašizma u Italiji, Lanuncio je poduzeo svoju političku pustolovinu. Zauzeo je Rijeku ne čekajući odluku savezničkih pregovora. Svaki je dan v reku hodila i bremena teška na hrbte nosila pokojna žvanka. Pogrden, al polepen, pod bremenom teškem, trejset se let je potila. Dubina političke i nacionalne promjene koja se u Rijeci dogodila vidi se iz kretanja stanovništva. Znatan broj je napustio grad koji unatoč tomu nezadrživo raste. Srce si mi dala u divnom času. Stari je grad najteže stradao u bombardiranju potkraj Drugog svjetskog rata. Njegova obnova počinje sredinom 50-ih, a riječkom arhitektu Igoru Emiliju povjerena je izrada plana revitalizacije. U ime građana Rijeke, predsjedniku Titu i njegovoj supruzi Jovanki Broz poželjela je srdačnu dobrodošlicu Neda Andrić, Neda Andrić, predsjednik općinske skupštine Rijeke. U svojoj pozdravnoj riječi ona je iznijela rezultate i uspjehe ove naše najveće pomorske luke za proteklih 25 godina. A kroz Rijeku prolazi godišnje i nekoliko milijuna turista.